Rekonstrukcija zgrada osnovne škole i vrtića u najvećem prigradskom naselju Žiljuši počela je pre par godina. Radovi su kasnili, kako kažu nadležni, ne zbog samog projekta i izvođača, već zbog traženja izvora finansiranja. Danas je ovaj objekat skoro pa završen, a posjetili su ga zamenik predsjednika opštine Dejan Milev, pomoćnik predsjednika Žan Conović i roditelji budućih predškolaca i osnovaca. Conović je prisutne roditelje upoznao sa tehničkim karakteristikama objekta i dinamikom radova. Onim što je video, zadovoljan je i zamenik predsjednika Dejan Milev, koji je rekao da mu je veoma drago što je danas ovde. Iz dva razloga. Jedan dobar, ceo projekat, bio sam lično zainteresovan i pratim godinama sve probleme koje smo imali sa izvorom finansiranja, prebacivanja iz jednog ministarstva na Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, gdje smo konačno i obezbedili finansiranje objekta. Meni se čini da je 137 miliona ovdje uloženo. Nalazimo se u posebnom objektu, deo koji štiti pre svega kotlarnicu koja je bila ispod nas, a s druge strane na ovaj način smo povećali bezbednost dece u samom dvorištu, da kažem, osnovne škole i predškolske ustanove. Drugi deo koji sam hteo isto da obiđem, da li je sve završeno ili su se desile neke smetnje. Videli ste malo pre da je jedno od klima procurila i da je parket koji se nalazi tamo uništen, to će morati da se zameni. I ono što me posebno interesovalo, da li su svi sistemi, sve instalacije proverene, rekli su mi da nije još uvijek pušten u rad sistem grejanja koji će uskoro biti. Milev je razgovarao i sa roditeljima budućih predškolaca i učenika i istakao da su i oni zadovoljni onim što su vidjeli. Sada akcenat treba staviti na dovršetak radova i upis. Ovdje je sve novo, znači imate posebne sisteme koji su novi, sistem ventilacije koji vidite gore, znači to je nešto što u Željuši nije ni bilo. Ono što je mene isto zanimalo od strane roditelja jeste zainteresovanost dece za upis. Kako u predškolsku ustanovu, tako i u osnovnu školu. Imamo problem sa prvim razredom osnovne škole. Razgovarao sam sa ljudima jer naša uloga jeste da stvaramo infrastrukturu i bolje uslove za sve oblasti, da kažem, društvene oblasti pa i obrazovanja. Smatram da je dvosmerna ulica i da mora nekako da se vrati, da kažem, društvu. Tu su sada na potez roditelji koji imaju ili nemaju interese da svoju decu puste da se obrazuju u Željuši. Tako, na taj način mi, rekao sam i njima pošteno, štite se radna mesta, znači norme nisu upitne, nikome nije u interesu da neko izgubi radno mesto, tako da tu možemo svi zajedno da se organizujemo i živimo u boljem društvu. Oba objekta biće spremna za početak nove radne i nastavne godine, 1. septembra, a Milev je najavio i jedan jubilej. Ove godine se obeležava 160 godina od obrazovanja u Željuši, tako da poklopilo se igrom slučaja da imamo otvaranje, odnosno nove škole renovirane i taj jubilej koji može da bude obeležen ove godine. Prva škola u Željuši otvorena je još davne 1864. godine. Danas su u sali Edukativno-obrazovnog centra potpisani ugovori za dodjelu plastenika poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije opštine Dimitrovgrad. Pomoć je prvenstveno namenjena poljoprivrednicima iz ruralnog dela opštine, a u pitanju su zajednička sredstva opštine Dimitrovgrad i fondacije Ana i Vlade Divac. Predstavnik fondacije Milijan Maraš osvrnuo se na njihov program podrške poljoprivrednicima. Nama je uvek fokus neke ugrožene marginalne grupe da njih pomognemo. Ovde su u pitanju ljudi sa sela. Značajno je da damo neku podršku da ti ljudi ostanu i bave se time što već rade, da ostanu na selu, jer svesni smo svi da su sve veće imigracije ljudi u grad, tako da ovo je još jedan vid podrške da mi osnažimo te porodice, da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom, da unaprede svoju proizvodnju i da, eto, uz pomoć opštine ostvare neke nove mogućnosti za opstanak i razvoj poljoprivredne proizvodnje na selu. Novogodišnjem konkursu prijavila su se 23 poljoprivredna gazdinstva i svima je odobrena pomoć u vidu dve vrste plastenika, od 50 i 100 metara kvadratnih. Član opštinskog veća Dragan Mančev izrazio je zahvalnost Fondaciji Ana i Vlade Divac na dugogodišnjoj saradnji.
Mi nastavljamo dugogodišnju kvalitetnu saradnju sa Fondacijom Ane i Vlade Divac. Već dugi niz godina sarađujemo na mnogo raznih programa što se tiče poljoprivrede. Svake godine produbljujemo tu saradnju i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati, nema razloga da ne sarađujemo i dalje. Ovim putem koristim priliku da se zahvalim Fondaciji Ane i Vlade Divac za izuzetnu saradnju i kooperativnost, sve na korist i u korist naših poljoprivrednika. Domaćinstvo Biljane Kirkov iz Lukavice jedno je od dobitnika sredstava. Mnogo mi znači ova vrsta pomoći, pošto moći ću da proizvodim unutra, da mi kiša ne bi to sve raznela, suša, za svoju porodicu da proizvodim lepši, bolji proizvod. Koliko ovakva vrsta pomoći znači poljoprivrednicima sa sela, podelila je i Lepa Erčić, penzionerka iz sela Smilovci, koja zahvaljujući ovoj pomoći planira da proširi svoju proizvodnju. Veliko hvala. Prvo da se zahvalim fondaciji i svima vama koji učestvujete u ovo sve. Mnogo mi znači. Prvo za kuću, za budžet, za sve, a za samo uopšte nas mnogo mi znači. Dodatak za sve. Ja imam kući manji plasenik, ali ovaj mi znači mnogo. To sam želela, to sam dobila. Hvala lepo. Lokalna samouprava nudi pomoć poljoprivrednicima na teritoriji opštine kroz brojne podsticaje. Zamenik predsednika opštine Dejan Milev smatra da je ovogodišnji veliki odziv poljoprivrednika rezultat njihovog aktivnog učešća u odlučivanju o načinu korišćenja sredstava. Mogu da kažem da nam te mere znače jer vidimo da dosta ima interesovanja, znači što se kaže pogodili smo metu, mi ih uvijek pozivamo da možda i to razlog da prilikom javnih rasprava dođu, kažu šta je njihova namera, kako možemo da nađemo zajedničko rješenje u vezi pomoći i nadam se da ćemo da održimo takav nivo podrške koji do sada bio, a i povećati sam obim upravo kroz partnerstva koje gradimo tokom godine. Veličina zajedničkog fonda ove godine iznosi 3 miliona dinara, od čega 2 miliona uplaćuje opština Dimitrovgrad, 1 milion fondacija Ana i Vlade Divac, dok je udeo prijavljenih gazdinstava 10%. U 30. juli će biti izvršeno testovanje na sistemata za rano predupreždenje i opovestjavane. Točno na objad će biti otključeni sirenite na teritorijata na grad Pirot i opštinite Babušnica, Bela Palanka i Caribrod, opovestjavat od policijskog upravljenije v Pirot. Както се посочва в съобщението, ще се издаде сигнал за край на тревога, т.е. монотонен тон, който ще продължи 60 секунди. От утре шофьорите в Сърбия ще плащат по-високи цени за пътни такси въз основа на новата ценова листа в съответствие с решението за размера на специалните такси за използване на обществен път, негова част и пътно съоръжение, което беше прието от предприятието Пътища на Сърбия след получаване на одобрение от правителството на Сърбия. Цените ще бъдат по-високи с около 10%. 60-ти турнир по футбол на малки врати от 17 юли на спортен комплекс Парк. 800 000 динара награден фонд в категорията възрастни. 360 000 за първо място. Парични награди до 6-то място. В категориите деца старша и младша възрасти – спортни екипировки. Без такса за участие. Ход за посетителите – свободен. Организатори – Туристическа организация и Спортен съюз Цариброд. Под патронаж на Община Цариброд. Медиен партньор – Радиотелевизия Цариброд. 60-ти турнир по футбол на малки врати от 17 юли в Цариброд. Туристическата организация Цариброд и този сезон организира безплатна школа по плуване за деца от 7 до 12 години на басейните на спортен комплекс Парк. С децата работят квалифицирани треньори по плуване, а заниманията се провеждат във вторник и петък. За децата без опит уроците започват в 10 часа, а за тези, които имат определени знания и умения, уроците започват в 10:45 часа. Спонзор временски прогнози. Green Tepih Centar. Ефикасно, брзо, квалитетно и безбедно. Радимо на територии Димитровграда, Пирота, Бабушнице, Беле Паланке и Ниша. Контакт телефон 069 14 14 666.
Predimno slunčevo i gorešto što je vreme to i utre. Vjetar što je slab i umeren, jugoistočen i istočen. Minimalni te temperaturi što se dvižat među 16 i 24, maksimalni te od 33 do 39 gradusa. I v Caribrod utre što je slunčevo i gorešto, zdo umeren severozapadni vjetar. Minimalna ta očakvana temperatura 17, maksimalna ta 33 gradusa. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.